Ej, ćao ljudi. Kao što vidite, ja sam ovdje još uvijek kod Jelke, tako da neka je još koji dan da uživam u ovim novogodišnjim čarima. Evo mene sa novim videom. Ja sam jučer obećala da ću da stavim video na temu uvjerenja, ali stvarno nisam stigla. Evo, nadam se da ćemo danas uspjeti da ću uspjeti danas da ga snimim i da se on naravno stavi na YouTube kanal. I stvarno nekako se trudim na ovoj svojoj stranici Instagram koja eto postoji već godinu dana i nekako je doživjela jedno super druženje socijalno i nekako ste stvarno imate dobar feedback i meni to jako znači, jako mi znači kada pišete šta vam koristi, da vam je nešto pomoglo, da volite da čitate, da volite da gledate. I puno, puno vas me je molilo da pravim taj YouTube kanal i da snimam više ove kratke videe. I eto, ja sam se eto posljednjih dana posvetila tome. Nešto sam bila, ne znam, prije pola godine stavila nekoliko tih videa na YouTube kanal, onda stvarno nisam imala vremena da se bavim tim, ali vidim da vi to tražite, vi to hoćete, volite da slušate i stalno tamo mi izbacuje onaj YouTube kanal da gledate to i da je dobra statistika. I evo, ja ću se potruditi ove godine stvarno da pokušam da snimim sve više tih kratkih videa koji će vam biti naravno od koristi, pomoću kojih možete sami da radite na sebi i ne morate ići na psihoterapiju kao što svi misle jeli da mora. Ja tamo kad postavim onaj boks za pitanje i odgovore, stvarno na neka pitanja moram da napišem obavezno psihoterapija jer ne vidim drugačiju poentu kako da odgovorim na vaša pitanja osim da uputite se na psihoterapiju ili kod psihologa. Ne mora da bude skupo, ne mora da zahtjeva neki strašni novac. Znači, uzmete osiguranje, imate knjižicu, uputnicu i pokušate da pronađete psihologa za sebe. E sad, ajmo da se vratimo na temu današnjeg videa. Ja ću kratko, pokušat ću da skratim nekako da i vama ne bude dosadno da gledate i da vam bude spakovano sve u nekoliko minuta. Kako promijeniti negativna uvjerenja, tako ću nekako da nazovem ovaj video. I šta su to zapravo uvjerenja? Da bi promijenili neko uvjerenje, moramo da znamo odakle ono dolazi. Zapravo, mi smo hodajuća uvjerenja, jeli? Mi smo skup nekih uvjerenja koja smo dobili od mame i tate, ili od nekih ljudi sa kojima smo odrasli, od neke sredine u kojoj smo odrasli, od neke vršnjačke, jeli, kategorije ili grupe sa kojim smo se družili i to smo zapravo mi. Nisu sva uvjerenja loša, naravno. Postoje neka koja su loša. Kako prepoznajemo loša ili iracionalna uvjerenja? Po naravno našem ponašanju koje je disfunkcionalno, po našim emocijama koje nam ne služe, zbog kojih ne možemo da funkcionišemo i tako dalje. I kako dakle prepoznati neko uvjerenje i kako promijeniti uvjerenje. Znači, najbolji način kako možete prepoznati neko disfunkcionalno uvjerenje jeste da zapišete sve što vam prolazi kroz glavu kada se osjećate loše. Eto, to je znači jedna tehnika koja je super korisna i koja u početku izgleda smiješno, međutim svašta ćete otkriti pomoću nje. Dakle, svaki put kada se osjećate loše, zapišite šta vam je prošlo kroz glavu i to što zapišete, to je vaše uvjerenje. Dakle, kada to pročitate, dakle ono što ste zapisali, kada pročitate, vrlo brzo ćete da vidite koliko je to uvjerenje disfunkcionalno i koliko je ono nelogično i koliko vam ne koristi i koliko nije racionalno. I kako ćete vi promijeniti to? Pa tako što zamijenite samo za racionalnu misao. I sad, znate kako, kada bih ja mogla u ovom videu da vam spakujem, ne znam, 10 godina školovanja, to bi bilo super. I ne znam koliko knjiga pročitanih, to bi bilo super. Naravno da ne može. I naravno da svako od nas ima drugačija uvjerenja i drugačija disfunkcionalna uvjerenja i drugačije apsolutističke zahtjeve u glavi i tako dalje i tako dalje. Ali jedna od nekih početničkih tačaka jeste zapravo ta da se misli najbolje vide kada se zapišu i pokušajte, vjerujte mi, možda u početku budete mislili da je glupo, ali vidjet ćete ako budete uradili ovu tehniku i ako budete svaki put kada se budete osjećali loše, zapisali šta vam je prošlo kroz glavu, vrlo brzo ćete doći do
uvjerenja napisanog. I kada imate napisano uvjerenje koje je disfunkcionalno, koje je iracionalno i koje vam ne služi, lako ćete ga vi pretvoriti u racionalno ili funkcionalno uvjerenje. E sad, šta da radimo kada ga pretvorimo u racionalno i funkcionalno? E sad, ono koje smo dobili, uvjerenje koje želimo da ostavimo, koje želimo da primjenjujemo, koje želimo da bude sastavni dio nas, dakle, ono uvjerenje sa kojim želimo da nastavimo da živimo, moramo da vježbamo. Kako se vježbaju uvjerenja? Jao, ljudi moji, da vi znate kako sam ja vježbala svoja uvjerenja. Znači, uzmete jednu sveščicu i krenete da ga zapisujete 10 puta dnevno. 10 puta dnevno, stavite ga na stiker, stavite ga na ogledalo, stavite ga u kuhinju, na frižider, zalijepite gdje god možete, zalijepite po kući i vježbate to svoje novo uvjerenje. Da bi ono postalo sastavni dio vas i da bi ono upravljalo vama i vašim emocijama, naravno mora da se navježba. Neće ništa samo od sebe, znači uzmite sveščicu, uzmite olovku i krenite da vježbate svoje uvjerenje. Eto, na taj način ćete promijeniti disfunkcionalno uvjerenje, negativno uvjerenje, kako god hoćete, dakle ono uvjerenje koje vam ne služi. Eto, savjet za danas, znači želim vam svu sreću i krenite brzo na posao. Ćao!